Zlatokosa i 3 medvjeda. Nekada davno živjela u šumskoj kolibici obitelj medvjeda. Tata, mama i mali medvjedić. Svaki od njih imao je svoj krevet za spavanje, stolac za sjedenje i zdjelicu za kašu. Jednog jutra mama medvjedica je za doručak skuhala finu kašu. Kaša je bila jako vruća i obitelj medvjeda je odlučila poći u šetnju dok se kaša ne ohladi. U kućici pored šume stanovala je sa svojim roditeljima djevojčica Zlatokosa. Imala je plave oči i dugu zlatnu kosu. Voljela je šetati šumom i po čitav dan se igrati na šumskoj livadi. Njezina majka ju je često upozoravala da se ne udaljuje previše od kuće. Toga jutra izađe Zlatokosa iz kuće i krene prema šumi. Htjela je ubrati malo šumskog cvijeća i odmah se vratiti. Ali lijepog šumskog cvijeća je bilo posvuda i Zlatokosa je sve dublje ulazila u šumu. Odjednom se Zlatokosa našla pred nekakvom kolibicom. Provirila je kroz prozor i ugledala zdjelice s hranom na postavljenom stolu. Zlatokosa je bila jako gladna, pa otvori vrata i uđe u kolibicu. Kašica je mirisala, a Zlatokosa priđe najvećoj zdjelici i malo okusi. Bila je još prevruća. Priđe srednjoj zdjelici, ali je jelo u njoj bilo već hladno, zato i nju ostavi i uzme zalogaj iz najmanje zdjelice. Ta je bila baš kako treba, pa Zlatokosa pojede svu kašu. Zlatokosa uđe u dnevni boravak i ugleda 3 stolca. Pokuša se popeti na jedan, ali on je bio previsok. Bio je to stolac tate medvjeda. Zatim je sjela u nešto manji stolac. Bio je to stolac mame medvjedice, ali joj ni taj nije odgovarao. Tek je 3. stolac bio napravljen za nju. Bio je to stolac malog medvjedića, ali kada je Zlatokosa ustala, stolac se polomio. Zlatokosi su se oči već sklapale od umora, pa ona pođe na kat gdje nađe 3 kreveta. Prvo skoči na krevet tate medvjeda, ali on joj je bio previše tvrd. Potom legne na krevet mame medvjedice, ali joj se on učini previše mekan. Konačno se ispruži po krevetu malog medvjedića jer joj je tu bilo baš kako treba. I Zlatokosa zaspi. Dok je ona tako spavala, u kolibicu se vrate njezini stanovnici. Tata medvjed, mama medvjedica i mali medvjedić. Kad tata medvjed ugleda žlicu u svojoj zdjeli, reče dubokim glasom: "Netko je dirao moju kašu." I mama medvjedica vidje u svojoj zdjeli žlicu pa reče: "Netko je dirao i moju kašu." A kad mali medvjedić vidje svoju zdjelicu praznu, zaplakao je i povikao: "Netko je pojeo moju kašu." Onda medvjedi pogledaju uokolo pa redom poviknu: "Netko je sjedio na mojem stolcu! Netko je sjedio na mojem stolcu!" Mali medvjedić je zaplakao i povikao: "Netko je sjedio na mojem stolcu i polomio ga." Kako sam ljut," rekao je tata medvjed. "I ja sam ljuta," viknula je mama medvjedica. "Ja sam jako tužan," plakao je medvjedić. I 3 medvjeda krenuše uz stepenice. Tata medvjed je vidio da je netko dirao njegov krevet pa poviče: "Netko je ležao na mojem krevetu." Onda mama medvjedica opazi da je i na njezinom krevetu netko ležao pa povikne: "Netko je ležao i na mojem krevetu." A kad medvjedić priđe svojem krevetiću, povikne slabašnim glasom: "Netko je zaspao u mojem krevetiću i još uvijek spava." Na te riječi Zlatokosa se probudi i pored krevetića ugleda 3 medvjeda. Uplašena skoči, jurne niz stepenice koliko god je brže mogla, projuri kroz vrata i počne trčati sve dok nije ugledala svoju kuću na kraju šume. Poslije toga je Zlatokosa bolje slušala svoju mamu, nije lutala šumom, nije nepozvana ulazila u tuđu kuću i nije jela kašu namijenjenu drugima. A obitelj medvjeda, tata medvjed, mama medvjedica i mali medvjedić napravili su si novu kašu, popravili polomljenu stolicu, poravnali svoje krevete i više nisu nikad ostavljali kašu samu da se hladi.